opisano tiranstvo i samosilnost vašijeg despotah, a navlaštito Boškovića i Ljubanovića, budući se svaki dan prostiralo na ugrabljenije tuđijeg zemaljah i njihovoga siromašnoga imuća, prinudi mnozinu iz vaše komunitadi prositi u vrhovnoga od provincije zapovjednika gospodina generala Bradi obranu i pravosudi je vrhu njihovoga žalostnoga bića. Ne nahodeći ikakva milosrdije, ni utjehe, ponuđeni biše s gorkijem plačem i suzama prihoditi k meni, moleći me se, zaklinjajući ranam Hristovim, ili da ih preporučim rečenomu zapovjedniku, da bi se smilovao na njihove pravice pogledati i dostojno pravosudije učiniti, oli da ih puštim preko Crne Gore s ženom i djecom u tursku zemlju bježati.